Strpljivo sam čekao Boga, a on se k meni okrenuo, osluhnuo je i čuo moj plač. Izvukao me iz propasti, podigao iz jame živog blata, postavio na čvrstu stijenu da stojim na sigurnom tlu. Dao mi je novu pjesmu, hvalospjev našem Bogu. Mnogi će vidjeti što je učinio, zadrhtat će i povjerovati Bogu. Blago čovjeku koji Bogu vjeruje, koji ne slijedi ohole ljude ni lažljivce. Bože moj, toliko si za nas učinio. S tobom se ne može usporediti nitko. Čudesni su tvoji planovi za nas. Mogao bih o njima dugo pričati, toliko ih je, ne mogu ih sve nabrojati. Ne želiš žitne prinose i žrtve, ne tražiš paljenice i pomirnice, nego da poslušam što govoriš. Rekao sam, evo me, dolazim. U svitku je zapisano što sam učinio. Bože moj, tvoju volju želim vršiti, po tvojim uputama živjeti. Okupljenim ljudima sam objavio dobre vijesti o pravdi koju donosiš. Ti znaš, Bože, da usta nisam zatvarao. Govorio sam o tvojoj vjernosti i zaštiti. Nisam šutio pred njima o tvojoj ljubavi. Nisam za sebe zadržao istinu o tebi. Bože, nemoj mi svoju milost uskratiti. Neka me tvoja vjerna ljubav uvijek štiti. Zaredale su nevolje, jedna za drugom. Vraćaju mi se moji grijesi, ne mogu kaznu za njih izbjeći. Više ih je no vlasi na mojoj glavi, svu sam hrabrost izgubio. Molim te, Bože, spasi me. Bože, požuri i pomozi mi. Ljudi me žele ubiti, zbuni ih i ponizi. Neka posramljeni bježe, svi koji mi žele zlo. Neka oni koji mi se rugaju budu užasno osramoćeni. A oni koji tebe prate, neka se raduju i vesele. Svi koji žele tvoje spasenje, neka uvijek govore, velik je Bog. Gospodaru, siromašan sam i jadan. Molim te, misli na mene. Ti mi pomažeš i spašavaš me. Bože moj, nemoj zakasniti.